Kako izgleda jedan dan, znači zamisli si ono najjaču špicu u sezoni, ne. najjači dan gori sve. Ajme. Kako tvoj dan izgleda, kak se jedan head barman treba pripremiti za o, takav dan? Hoćeš da dan počne u... Hoćeš da dan počne kad zatvorim sinoć ili da počne kad dođe na posao? Ajmo, aj, ajmo od sinoć. Od sinoć. Ajmo, od sinoć. Znači odradili smo najbolju svijetu na smitu, izrokali smo sve živo. Ja sija sa ekipom. Uh -huh. Znači obavezno, nema odlaska, znači moraš popiti jednu pivu, jednu pivu, moraš sisti riješiti sve što je bilo, dati upute, dati, ne znam, dati kritike, dati pohvala. Okay. Znači, ono, tim mora biti, tim mora biti tu, mora biti sve čisto, čisto i jasno. Uh -huh. Ona se može i zarundati, ali može se ostati na tri gajbe na i Boci Pelinkovca, nebitno. Onda mazneš nešto po isti daš leći. Uh -huh. Budiš se sutra ono oko neke pristojne ure, osim ako je baš baš pica sezone, onda znam ostati do 6 sati ujutro budan, lipo sidne na biciklu, odem u, odem u, obale na kavu, popijem kavu, onda odem do poka loka, popijem kavu in koga ima i onda idem leći u 10 sati ujutro. Super. Zaspeš do tri ure, Aha. zaspeš do tri ure, pojedeš nešto brzinski i onda ideš dole. Ja dolaziš dole, onda trebaš a trebaš bi ozbiljna nevrka. Uh -huh. Kao ono ozbiljna. Ja, li... ja uletiš unutra, lagana priprema. U biti izbaciš, još imaš ljudi do... Još imaš ljudi koji su na popodnevnim kavicama, koktelima, ovo ono. Onda ti ide naša gluva ura. E, napravi se Negroni time za ekipu. Znači oko 7 sa 6, 7, nema nikoga, tap, zamiša se Negroni za svakoga, sidi se lipo uz Negroni, tap, ning. Znači ono, gledaš more, brate, piješ Negroni, što treba više u životu. Da, da. I, ovaj, i onda ide priprema. Znači priprema, ono, tvrda, znači, ciljene, je sve, oča, sve, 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 punjenje sve. svega živog, jer ne, znači, doslovno punjenje, punjenje stanice ne mogu i ne stigne napraviti nakon, nakon sinoć sinoći, to se sve radi u, u tom kratkom vremenu. Uh -huh. To ono, bude baš spektakl. Onda ti, a što mi je, kao, no, imam neke svoje glupe rituale, ono, ne znam, dođem sidne na, sidem ti na zidička, nema nikoga na znači, 8-9 uri tamo, prije nego što treba krenuti cigare, energetico piće, čaša vode, tap. Sidiš, gledaš, ljudi prolaze, oni šetne sladoledari, tako zvani. Kad oni prođu, onda ti kriče večer. Znači, uša, uša si u šank, napravi se, Onda opet ide, moraš nazdraviti sa ciljnim šankom, tako zvani briefing. E, motivacija svega živog, jer ono, da, da odradite te večer, trebaš biti baš vojnik, ono, do, do tvrdi, nema... Koliko je, koliko taj bar prima ljudi? A, uh, f, sidećih mista, šta je znam koliko je to. A ne znam, neki, za najjače koncerte primimo, primimo 800 ljudi, ali to ti je sve stajanje, visoki stolovi to, a nekih, kao ja reći, 250-300 sjedećih mjesta. I koliki tim, Nisam ljudi, broje, sidodica, koliki nekada. tim ljudi imaš? Uh, za najjači koncert, to ti je postao 25 ljudi, sve skupa. 25 ljudi. Da. A kad je 300 ljudi, kad baš mikrate to... Kad mislata, je 300 ljudi, to... da ti Uh, raditi, raditi dvi škafe, raditi dva, još dva na izbacivanjima. Barman, barbek, voditelj, šest, pet, šest ljudi radi šanki, imaš, bi pet, ljudi šank, ako ne radi drugi šank koji se otvara povremeno ono, za, za jače večer, petak, uh -huh. subota i koncerti. Uh, I vanjskih, ja reći, pet, neka normalna večer, vam ja reći, četiri, pet ćemo odraditi, devet, deset ljudi, ono, neka normalna večer u I, i nema pravila uvijek. I koliko tu koktele izbacite? Nika broja nisam. A znači, nikad broja nisam. Seca. Znači, znači, ja. Ne, uh, pojma stari. Ali puno, a? Puno. Preko nekoliko. Preko nekoliko. Ne. Da je <laughs> brutalan broj. <laughs>